Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Jadran u kojima izdvajamo sljedeće. Središnje izborno povjerenstvo za izbor predsjednika HDZ-a kandidaturu Andreja Plenkovića utvrdilo pravovaljanom. Donosimo ekskluzivan razgovor s ministrima Lovrom Kuščevićem i Darijom Nakićem o ulaganjima u Dalmaciju. U Solinu se u sklopu Solinskog kulturnog ljeta na ljetnoj pozornici u Gradini održao susret dalmatinskih klapa. U Županiji upriličeno primanje za sudionike dječjeg festivala Mali Split. Središnje izborno povjerenstvo za izbor predsjednika HDZ-a kandidaturu Andreja Plenkovića utvrdila je pravovaljanom, istaknuvši kako je ona predana u propisanom roku s gotovo 37.000 potpisa podrške članova stranke. HDZ-ovo središnje izborno povjerenstvo prema stranačkom propisniku o postupku kandidiranja i izboru predsjednika HDZ-a ima rok od 48 sati za utvrđivanje liste kandidata i njenu objavu na web stranici. No već je i danas oko podnevna utvrdilo da će Plenković biti jedini kandidat, jer do ponoći nitko drugi nije predao 5.000 potpisa, koliko je bilo potrebno za samu kandidaturu. A Ministarstvo zdravlja, Agencija za pravni promet i posredovanje nekretninama i Zagrebačka klinika za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević, poznata kao Zarazna, potpisali su danas ugovor o energetskoj obnovi, zahvaljujući kojem će se početi obnavljati zgrade klinike stare i više od 100 godina. Na potpisivanju ugovora bili su ministri Lovro Kuščević i Dario Nakić, ali i ekipa televizije Jadran, koja je ekskluzivno samo za naše vijesti sa ministrima razgovarala o ulaganjima na području Dalmacije. Završila je preskonferencija. Čuli smo sve ono dobro što se događa. Drago mi je da malo više novaca se ipak sada realizira od evropskih fondova nego što je to bilo prije. Ono što mene u ovom trenutku konkretno zanima od vas, gospodine Kuščevića, tu će se nadovezati vaš kolega, su izravno i ulaganja u Dalmaciju. Dakle, što Dalmacija očekuje kroz ove fondove i kroz ova ulaganja u narednom periodu? Dakle, općenito je iz vašeg resora, a onda ćemo čuti i vaše kolegu. Pa, kao što ja često volim kazati, nije jaka Hrvatska koliko je jak grad Zagreb, već koliko je jaka najmanje općine, najmanje mjesto i selo u Republici Hrvatskoj. Upravo u tom smislu ministarstvo je upravo završilo sa zatvaranjem natječaja za podršku malim i kapitalnim komunalnim projektima jedinicama lokalne samouprave. I evo, na tom tragu ja ću u ponedjeljak u Dubrovniku potpisati 10 ugovora sa 10 jedinica lokalne samouprave kojima ćemo financirati projekata u vrijednosti od oko 5 milijuna kuna, u kojima će ministarstvo participirati sa nekih 1.800.000 kuna. No to nije sve. Nakon toga slijedi potpisivanje ugovora u Splitsko-dalmatinskoj županiji, gdje imamo oko 40 jedinica lokalne samouprave, gdje ćemo financirati projekata u vrijednosti oko 10 milijuna kuna, a mi ćemo participirati sa nešto više od 5 milijuna kuna. Sutra smo u Slavonskom Brodu, potpisujemo energetsku obnovu za 6 škola i dječjih vrtića, potpisujemo 10 ugovora sa 10 jedinica lokalne samouprave u vrijednosti oko 2 milijuna kuna, potpisujemo 5-6 ugovora o sufinanciranju prostornih planova. Dakle, kao što vidite, trebalo nam je nekoliko mjeseci da pripremimo projekte, programe, raspisemo natječaje i sad smo upravo u punom jeku. Ovo je rezultat rada nekoliko proteklih mjeseci ove vlade. Dobro, ono što je veseli stvarno vidjeti odličnu suradnju koju imate s drugim ministrima, tu je ministar Nakić. Gospodine Nakiću, vidjeli smo u ovom nacrtu nekoliko bolnica, bolničkih centara u Dalmaciji koji su također obuhvaćeni ovim projektom obnove. Tako je, ne samo ovim projektom obnove, evo, kad pričamo o ulaganju u Dalmaciju, krenut ću samo sa potpisanim ugovorima. CT za Dubrovnik, 2 CT-a za Split, 1 CT za Zadar. To je sad što je potpisano ovo vrijeme, da se najsuvremenija oprema, znate sami kakva je situacija u Splitu, sa KBC-om Split i sa opremom skupom, sofisticiranom opremom za pregled tih pacijenata, je jako loše stanje gdje smo odmah išli sa nabavkom dva uređaja. Međutim, nije tome kraj.
Mi smo u projekte objedinjeni hitni bolnički prijem također iz fondova EU koje smo spremni financirati. Za Dubrovačku bolnicu će se graditi novi u iznosu oko 20 milijuna kuna. Također ostavljen je prostor za ulaganje u dnevne bolnice i jednodnevne kirurgije. U Splitskoj bolnici 30 milijuna kuna za objedinjeni hitni bolnički prijem, ali još dodatnih 50 za jednodnevne bolnice, jednodnevne kirurgije i dnevne bolnice. Isto tako za Šibenik, za Zadar, za Knin. Nema institucije u Dalmaciji, odnosno nema institucije u Hrvatskoj, u kojoj nećemo poboljšati trenutno stanje, jer evo, gdje god se okrenete oko sebe vidite u kakvom su stanju naše bolnice, kakvo je stanje opreme, kroz hitnu službu za koju smo govorili, dakle za mjesta iz kojih su ljudi iseljavali, mjestima gdje nam ljudi ne žive, poput Drniša, Benkovca, Trilja, ali i ona turistička središta koji imaju perspektivu da kroz cijelu godinu se bave turizmom, poput Primoštena i Orebića, mi smo zapravo pojačali ovu hitnu službu i u Dubrovnik, i u Dubrovniku uspostavljamo hitnu helikoptersku službu koja će sada biti preko ljeta, a već je uspostavljena u Splitu i u Rijeci. S koliko sredstava? Mene je dočekalo 127 milijuna kuna koje sam samo trebao potpisati za hitnu helikoptersku službu. Naš cijeli projekt košta 12 milijuna kuna. Dakle, ništa drugo da nismo radili. Ništa drugo da nismo radili, mi smo u ovoj državi uštedili 115 milijuna kuna samo na hitnoj helikopterskoj službi. Danas je u Županiji upriličeno primanje za sudionike dječjeg festivala Mali Split na čelu s umjetničkim voditeljem festivala Jovicom Škarom, kojem su domaćini bili zamjenik župana Luka Brčić i pročelnik Upravnog odjela za društvene djelatnosti Tomislav Đonlić. Ovu nedjelju Mali Split će po 26. put ugostiti mlade pjevačke zvijezde iz cijele Hrvatske. Postavili situaciju da budemo predstavljeni sa 14 dječjih pjesama i 10, samo reći, tinejdžerskih pjesama koji su već blizu hitova. Autori koji pišu i njima treba posebno zahvaliti, jer od toga nema novaca, od toga nema nekih velikih dobiti, ima samo zadovoljstva. A zadovoljstvo što se ovaj festival organizira i to po 26. put izrazio i zamjenik župana Luka Brčić u ime Splitsko-dalmatinske županije. Evo, mi od samog začetka ove godine čuli smo 26. Mali Split, smo tu kao potpora i imajmo na umu da ne bi, kako sam rekao ovdje u pozdravnom govoru, bilo niti Splitskog festivala, da nije upravo ovi mladih ljudi, jer i današnji pjevači su nekada bili mali i mladi i pjevali su i neki hitovi su nazočni godinama. Ja se nadam da će upravo evo ovdje između ove djece biti novih zvijezda na pjevačkom nebu i da će se hitovi i dalje nastaviti izvirati ovdje iz inspiracije naše lijepe i prekrasne Dalmacije. A ipak najzadovoljniji ovim festivalom su oni najmlađi, ali i sami izvođači. Neke od njih smo upitali za njihovo iskustvo s Malim Splitom. Evo, jedan sam poznala puno novih prijatelja, djece koji pjevaju i čast mi je nastupnuti na Splitskom festivalu. Pripremala sam se što svoj pjevački dio sam obavljala, što sa plesnom skupinom. Skoro svaki dan imamo probe, sad prije Malog Splita i veselim se. Svake godine je to jedno divno iskustvo. Jesu li pripreme bile naporne? Pa jesu. Kad bi imali probe, dugo bi trajale, morali bi ponavljati iz početka, ali sve se to isplati. Za sam kraj prijema u zgradi županije sudionici ovogodišnjeg Malog Splita otpjevali su jednu pjesmu za sve djelatnike Splitsko-dalmatinske županije, bez čije potpore realizacija ovog festivala ne bi bila moguća. U Solinu u gradskoj vijećnici održana je konferencija za novinare koju je organizirala Udruga hrvatskih branitelja liječenih od PTSP-a. Članovi udruge ukazali su na probleme s kojima se susreću hrvatski branitelji. Udruga hrvatskih branitelja liječenih od posttraumatnog stresnog poremećaja Solin osnovana je s ciljem rješavanja problema s kojim se branitelji susreću u svakodnevnom životu. Udruga je apolitična i broji 40 članova. Velik je broj branitelja u Hrvatskoj oboljelih od ovog poremećaja koji nastaje kao posljedica izlaganja stresnim situacijama. Udruga smo u Solinu, najmlađa braniteljska udruga i već smo do sada dosta posla obavili kako što se tiče braniteljskih dijelova, što cijenimo i njegujemo. Održali smo čak i dvije humanitarne akcije. Jedna humanitarna akcija je bila za branitelje u Savskoj 66, to šator, to je bilo prosinac prošle godine,
I druga humanitarna akcija je bila nedavno koju smo održali za djecu doma Maestra, gdje smo skupili u tri tjedna, znači 15 dana, skupili smo donacije vrijednosti 250.000 kuna. Čime smo htjeli pokazati da smo mi branitelji u ratu bili borci, a da smo danas ljudi meka srca, kao i svaki normalni Hrvat i svaki normalni građanin. Što želimo poručiti narodu, da mi nismo neko nepoželjeno u ovoj državi, da smo mi jednostavno ljudi koji živimo svoj život nakak kakav nam je. Braniteljska populacija je ugrožena, ne rješava egzistencijalna pitanja, okidaju su za suicid. U tu svrhu članovi ove udruge pokušavaju pronaći konkretno rješenje. Na Blacama, obroncima Kozjaka, trebao bi se izgraditi ekopark za autohtone hrvatske pasmine te azil za životinje. Ovaj bi park imao edukativnu, ekološku i turističku funkciju. Ovakav centar značajno bi poboljšao kvalitetu života onih koji bi sudjelovali u njegovoj realizaciji s naglaskom na hrvatske branitelje. Braniteljska populacija je ugrožena. Mi možemo slušati na vašim medijima ovo ono o braniteljima. Braniteljska populacija je 90% ugrožena. Nemaju svi riješene mirovine, nemaju svi statuse riješene. Nije istina da je samo 2700 suicida učinjeno, skoro 7000, jer ne računaju se tu ono gdje se namjerno neko ubije s autom ili... Uglavnom, situacija je kritična što se tiče braniteljske populacije. Sustav ove države nam ne daje ništa, država ne čini ništa po pitanju liječenja. Idemo u taj regionalni centar koji više nije regionalni centar za branitelje, to je sad neka socijalna ustanova. Jednom u dva mjeseca otići na minutu, dvije kod psihijatra ili psihologa, to nije rješenje. Imamo problem sa mirovinskim sustavom gdje se teško ostvaruju mirovine. Ne postoji niti jedan pravilnik o vještačenju. Znači, mi smo bili prošle godine u ravnateljice Zavoda za vještačenje doktorice Hrastić, gdje smo kao udruga zahtijevali da se počne raditi na tom zakonu. Zahtijevali smo da taj Zavod za vještačenje skupi neki stručni tim i donese neki zakonik, pravilnik po zakonu da se vještači. Od njih smo tražili dalje da vještačenja moraju vršiti stručne osobe. Ne može vještačenje raditi doktorica opće prakse i vještačiti nekome bilo kome od 6 specijalista nalaze. To nije po zakonu. Sve ove godine se tako radi. Na rješenjima moraju se iste te stručne osobe potpisati i stojati za svog potpisa da oni garantiraju da je odluka pravovaljana. Osim ovih projekata, članovi udruge planiraju u budućnosti realizirati niz sličnih akcija koje bi pomogle pri kvalitetnoj socijalizaciji i poboljšanju kvalitete života branitelja. Jedan od gorućih problema je i sporo rješavanje dokumentacije potrebne za ostvarivanje mirovina. Hajmo ljude izvući iz kuće, hajmo ljudima pomoći, normalno uz pomoć države. A naš razvoj za životinje bi bio taj dio koji bi samo financirao sve ostale projekte. Znači, kad se riješi problem azila za životinje, riješili smo probleme svih ostalih dijelova koje mi želimo napraviti. Prema tome, to bi bile i umiješane škole, vrtići, djeca s posebnim potrebama koje bi došla gore igra se sa tim mini životima, sa ekoparkom, gdje bi to bilo sve ekološko, gdje bi to bilo sve edukativno, tako tamo. I koji, znači, ti programi koji su osmišljeni da cijelu godinu mogli raditi i Splitsko-dalmatinskoj županiji grad Solin dignuti malo više stupanje, ono, kad se kaže level više nego što je do sada, a tu možemo povezati tih 5 ministarstava i sve to ono što sam rekao na početku copy-paste da se može po cijeloj državi rasporediti. Uz minimalna ulaganja puno se može napraviti. Oboljeli branitelji pokušavaju sami pronaći kvalitetna rješenja za svoje probleme. Država je svakako dužna pomoći im pri tom nastojanju. Kako bi u budućnosti bilo lakše i kako bi se izbjegli suicidi i daljnja stradanja hrvatskih branitelja, svi oni koji mogu na bilo koji način pomoći trebali bi se uključiti u realizaciju ovih i sličnih projekata. U povodu skorog početka 62. splitskog ljeta u foajeu Hrvatskog narodnog kazališta Split predstojeći program predstavili su njegovi ravnatelji, redatelji i koreografi premijernih naslova. U 32 festivalska dana Splićani i njihovi gosti moći će odabrati svoje favorite između 28 različitih naslova, a sam spektakl otvaranja počinje za tjedan dana. 62. po redu Splitsko ljeto u već tradicionalnom terminu 14. srpnja otvorit će Puccinijeva premijerna opera Turandot, koja će nakon gotovo 6 desetljeća ponovno zaživjeti u monumentalnoj galeriji Meštrović,
kao idealnom okruženju za posljednju Puccinijevu operu, jedno od njegovih vječnih tema o neustrašivoj potrazi za puninom ljubavi. U izvedbi opere splitskog HNK pod palicom maestra Ive Lipanovića i u režiji Ozrena Prohića, tako će započeti još jedan splitski ljetni festival kazališta, na kojem će sve do 14. kolovoza domaći i gostujući ansambli prikazati operne, dramske, koncertne i baletne izvedbe, a bit će postavljene i izložbe. 62. put po redu otvaramo festival Splitsko ljeto. Nadam se da će biti bogat i zanimljiv. Mislim da smo pripremili atraktivne naslove koji zajedno koncepcijski zapravo postavljaju jedno vrlo jednostavno pitanje, a to je može li izvedbena umjetnost, može li kazalište u okolnostima u kojima živimo pružiti sliku jaču od stvarnosti. Izbor ovogodišnjeg 62. splitskog ljeta je zaroniti umjetnost, posebnu izvedbenu umjetnost, stvoriti na pozornici kazališta sliku jaču od stvarnosti, ispuniti je riječju, zvukom, pokretom, mišlju i osjećajem. Pa tako, osim premijernih naslova opera, bit će i dramski program bogat atraktivnim gostovanjima. Dramski program se sastoji od dvije dramske premijere, jedna naša reprizna predstava i od sedam gostujućih naslova. Vjerojatno već sami znate, ali evo reći ću. Dakle, dvije naše premijere, prva je predstava Buža Živka Jeličića, naravno svima nama poznatija s televizije, iz one poznate TV drame koju je radio Vanča Kljaković pred toko i toko godin. Tako će jedna gorko slatka priča, kako kažu za Bužu, prava mediteranska studija karaktera i odnosa, gdje susjed o susjedu zna više nego samom sebi, biti izvedena pod redateljskom palicom Zorana Mužića. A drugi premijerni naslov bit će Šekspirov mletački trgovac u režiji Aleksandra Ogorijeva, čija radnja se odvija u svijetu zasićenom trgovinom i novcem. Baletna premijera rezervirana je za makedonskog i gotovo domaćeg splitskog koreografa Igora Kirova. Ovogodišnji baletski program ima četiri različitih predstava, moderni, savremeni i klasični stil baleta. Počinjemo sa zagrebačni plesni ansambal, suvremena predstava u koreografiji Španjolca Daniela Abreu. Na kraju baletni program završava predstavom On the Road, na putu, a na koji će se način predstaviti koncertni dio, kazao Ivo Lipanović, ravnatelj glazbenog programa Splitskog ljeta. Predloženo sedam koncerata, tema je kvartet, tu su tri gudačka kvarteta i jedan kvartet saksofona Papandopulo. Tu je naš mladi, sjajni gitarist, već velike svjetske karijere, Srđan Bulat, domaći glazbenik, i jedan izvanredan dvojac, Gianpiero Sobrino i Roberto Moretti na klaviru, Sobrino na klarinetu. Oni su nastupili pretprošle godine i na Dubrovačkim ljetnim igrama u Kneževu dvoru. Da je koncertni dio vrlo dobro izbalansiran i na vrlo visokom nivou, tretirajući jako dobro domaće glazbenike, potvrdio je to Lipanović. Osim splitskog i zagrebačkog kvarteta, u goste će doći i varaždinski kvartet, koji će svojim interpretacijama rock i pop standarda od Beatlesa do Michael Jacksona zainteresirati i širu glazbenu publiku. Izložbeni program Splitskog ljeta otvorit će monografska izložba Đure Sedera u Palači Milezi organizaciji Galerije Kula. Najveća umjetnička dostignuća glazbenog i dramskog segmenta ovog festivala i ove će godine biti nagrađena nagradama Judita. Na večeri pod nazivom Oj more duboko 2016. u Solinu se u sklopu Solinskog kulturnog ljeta na ljetnoj pozornici u Gradini održao susret dalmatinskih klapa. Dio programa ovogodišnjeg susreta bio je posvećen autorstvu maestra Duška Tambače. Maestro Duško Tambača u svom glazbenom angažmanu povezuje nekoliko segmenata, uglavnom vezanih uz klape i zborove. Primarno djeluje kao skladatelj i autor obrada zapisanih pučkih napjeva, mahom iz Srednje Dalmacije. Glazbeno-pedagoški rad realizirao je kao umjetnički voditelj velikog broja dalmatinskih klapa, od kojih je mnoge utemeljio, a od 1966. godine bilo ih je preko 40.
susret dalmatinskih klapa u Solinu i ove godine privukao velik broj izvođača. Ovogodišnja smotra Oj more duboko u Solinu preseke tradicionalne klapske pjesme kao i svake godine do sada, s tim da će prvi dio programa biti posvećen autorstvu maestra Duška Tambače povodom 70. godišnjice rođenja. U tom dijelu ćemo izvesti niz njegovih klapskih obrada i skladbi i mislim da je to jedan značajan doprinos sveukupnoj dalmatinskoj klapskoj pjesmi. Nastupit će s nama su klape iz klapa Beseda iz Klisa, klapa Stobreć, klapa Trago Strogir, klapa Mriža, klapa Salona iz Solina i klapa Krunik iz Kućina. Brojne klape predstavile su se svojim izvedbama. Jedna od njih je i klapa Tragos, koja je otpjevala nekoliko izvornih pjesama. Pa, klapa Tragos je klapa koja postoji još 20 godina, dolazimo iz Trogira, kao što sam prije rekao. Klapa koja je niz godina, evo, i dolazimo u Solin već niz godina, koja je bila po svim festivalima, svim velikim smotrama, koja je osvajala puste nagrade u Kaštelima, u Omišu, koja je proputovala cijeli svijet, predstavljala Hrvatsku diljem svijeta. Mi smo počeli dolaziti na ovu smotru prije par godina, evo već tradicionalno, već četvrtu, petu godinu smo tu zaredom. Klapa Stobreć djeluje pod stručnim vodstvom maestra Duška Tambače, kojim je ova večer posvećena. Skupina prijatelja i zaljubljenika u klapski izričaj okupljena je 2004. godine u Stobreću. Klapa njeguje prepoznatljiv serenadni stil klapskog pjevanja, održava kontinuitet pojavljivanja na festivalu dalmatinskih klapa u Mišu i na brojnim smotrama diljem Dalmacije, gdje su zbog ljubavi prema tradicionalnom izričaju rado viđeni gosti. Klapa Stobreć, formirana 2004. godine, pjevamo tradicionalne, najviše tradicionalne serenade, pravo dalmatinsko ovo srednje podnevlje. Večeras ćemo pivati tri pisme Duška Tambače, Žuta kosa odbojena, Joda znaš i Ugradit ću kući. Klape su kao svojevrstan timbar započele svoja ljetna okupljanja. Organizatori su i ovu godinu priuštili publici zanimljivo i ugodno druženje koje nosi naziv Oj more duboko. Poznati su to stihovi dalmatinske pjesme nastale po napjevu kojeg je 1906. godine u Solinu zapisao glazbenik Vladoje Bersa. Svečana podjela svjedodžbi maturantima Turističko-ugostiteljske škole Split održana je jučer u Splitu. 200-tinjak maturanata iz 9 razreda svjedodžbe su uručili njihovi razrednici, a sve prisutne pozdravio je ravnatelj Turističko-ugostiteljske škole Ivo Bilić. Koliko je važan ljudski potencijal u turizmu i koliko je turistički kadar prijeko potreban ne samo Splitu nego i Hrvatskoj, koja se kao mala država upravo na ovaj način može dokazati za daljnji razvitak i budućnost turizma, istaknuo je to ravnatelj Turističko-ugostiteljske škole Ivo Bilić u svom govoru na samom otvaranju svečane dodjele svjedodžbi maturantima. Ovakva druženja s maturantima škola prakticira već 7. godinu za redom sa željom da postanu tradicija i da svim maturantima ova škola bude jedan poticaj u daljnjem životnom obrazovanju. 202 svjedodžbe je primila još jedna generacija maturanata, ali ovo nije završetak njihovog školovanja. Što ih čeka na idućem putu, ima li perspektive u turizmu, evo što je kazao ravnatelj Bilić. Perspektive, a šta govoriti, koliko poziva, koliko traženja hotelskih kuća, gospodarstva turističkog, ugostiteljskog za radnicima, za radnom snagom, perspektive ima toliko da jednostavno mi kad bi dvostruko više djece odškolovali, oni bi svi imali mjesta na tržištu rada. Vidjeli ste čak možda je mrvicu svečanosti okrnjena s obzirom da dio djece već aktivno radi, jednostavno su na radnom mjestu i nisu mogli doći po svoje svjedodžbe, ali zapravo nas to mora veseliti jer to je cilj bio. Dakle, naš cilj je napraviti jednu neprimjetnu tranziciju iz škole na posao. Kako je kazao, Bilić misli da su jedna vrlo kvalitetna škola u sektoru turizma i ugostiteljstva, a da to gospodarstvo u Hrvatskoj i prepoznaje. A da je turizam iz Splitska i Hrvatska najvitalnija grana i da mnogi ljudi ostvaruju svoju egzistenciju radom u turizmu, kao što su ovi mladi maturanti koji su jamstvo da se hrvatski turizam može razvijati uzlaznom putanjom, potvrdio je to zamjenik splitsko-dalmatinskog župana Luka Brčić. A splitsko-dalmatinska županija, evo kao osnivač i kao vlasnik svih srednjih škola na našem prostoru, veseli se njihovom uspjehu. Ja se nadam da će oni
ovdje zasnovati radni odnos, da neće poći kao mnogi drugi trbuhom za kruhom izvan Lijepe naše, jer upravo ove strukovne škole kao što je turističko-ugostiteljska pružaju u današnje teško vrijeme mogućnost ipak nalaženja posla i to je ono što nas na poseban način veseli. Ohrabrenje za svoje zanimanje maturanti turističko-ugostiteljske škole dobili su i od svjetlog primjera kvalitetnog rada i još uspješnije prakse nekadašnjeg polaznika ove škole i poznatog kulinarskog virtuoza Ivana Pažanina. Dobro ste pogodili, turizam je tu, turizam je za nas, samo naprijed, ne dajte se. Kakav je osjećaj okruniti školovanje i dobiti svjedodžbu, kazali su nam ovi ponosni i radišni konobari, kuhari, slastičari, hotelijersko-turistički tehničari i turističko-hotelijerski komercijalisti. Napokon više je da smo dočekali ovo da završimo naše školovanje i svi smo uzbuđeni radi potvrde u završetku školovanja, kao i tome što se nadamo da ćemo nakon srednje škole dobiti posao ili pak nastaviti svoje obrazovanje unutar turizma. Pa evo, ovo je prelijepo, škola je prekrasna, divna, profesori su odlični. Hvala Bogu više, odličan osjećaj. Kakva su tvoja očekivanja? Pa očekujem se zaposliti u svojoj struci i nadam se da ću uspjeti u tom. Očekivanja ovih mladih su velika, s razlogom jer turizam je trenutno najveća gospodarska grana u Hrvatskoj, a da je ova turističko-ugostiteljska škola prosperitet u budućnosti, potvrdio je profesor Dario Žaja, koji nam je kazao kako misli da će ovo povući sve druge gospodarske grane ka napretku budućnosti u Hrvatskoj. Sa svjedodžbama maturanata u džepu završila i ova radosna svečanost, a mnogi profesori i učenici proslavili su i poželjeli sretnu i uspješnu budućnost na tržištu rada. Inače, turističko-ugostiteljska škola je strukovna škola, osnovana s ciljem da odgaja i školuje učenike za zanimanja koja su potrebna za daljnji razvoj turizma i ugostiteljstva u Republici Hrvatskoj. Rukometni turnir koji iz godine u godinu u Makarsku dovodi velik broj mladih sportaša iz čitave Europe i ove će godine grad pod Biokovom učiniti rukometnim središtem Lijepe naše. 19. godinu zaredom Makarska je početkom ljeta ugostila međunarodni rukometni turnir u organizaciji ženskog rukometnog kluba Hoteli Makarska, koji se u dva desetljeća od relativno male sportske manifestacije prometnuo u najveći sportski događaj u Makarskoj. Za vrijeme trajanja turnira makarski gradonačelnik Tonči Bilić u društvu svog zamjenika Miroslava Družijanića u gradskoj vijećnici primio predstavnike i igračice ženskog rukometnog kluba Vukovar. U polusatnom druženju još je jednom naglašeno prijateljstvo grada Makarske i grada heroja koje je započelo u najvećem jeku Domovinskog rata. Za sam kraj prijema Vukovarski klub makarskim je prijateljima uručio klubske majice, na što su domaćini svojim uvijek rado viđenim gostima uručili primjerke vodiča makarske kulturne baštine. Peti i ujedno posljednji dan bio je rezerviran za zatvaranje turnira koji je Makarsku i ove godine učinio rukometnim središtem čitave regije. Rasplesani Kačićev trg uz nezaobilazan vlakić mladih sportaša ponovno je bio epicentar rukometnog spektakla na kojem su uručene medalje i pehari najboljim pojedincima i ekipama. Najuspješnije ekipe u svim kategorijama predstavljene su okupljenoj publici, a kao što vidite i sami mladi sportaši uistinu su znali proslaviti svoje sportske uspjehe. Valja napomenuti kako je ovogodišnji rukometni turnir imao i humanitarni karakter. Naime, akcijom Kapa po kapa, namijenjenom za obnovu Vukovarskog vodotornja, prikupljeno je 13.500 kuna, a ček na navedeni iznos je predsjedniku ženskog rukometnog kluba Vukovar Slobodanu Božanović uručila do predsjednica ženskog rukometnog kluba Hoteli Makarska Tina Franković Međurečan. Želio bih se ovom prigodom zahvaliti čelnicima grada Makarske, organizatorima ovoga velelijepnog turnira. Ja sam u jednom kontinuitetu 46 godina u športu i mogu vam reći da je ovo jedan od najljepših turnira koje sam ja doživio i nadam se da ćemo i do godine doći na ovaj turnir, jer grad Vukovar i grad Makarska su gradovi prijatelji i to nas mora što više vezati, pogotovo našu djecu, da znaju gdje su i što su. Makarski sportski spektakl i ove godine u grad pod Biokovo doveo više tisuća mladih sportaša iz 10 zemalja koji su osim u sportskom nadmetanju mogli uživati u blagodatima koje nudi naš grad. Stoga i ne čudi što ova sportska manifestacija iz godine u godinu Makarsku pretvara u vrhunsku sportsku turističku destinaciju, što nam je potvrdio i prvi čovjek turnira Mladen Bagić.
Sa neskrivenim zadovoljstvom možemo reći da je turnir protekao u jednom fair, korektnom nadmetanju. Ono što je bitno, 2000 mladih rukometaša i rukometašica, praktički niti jedne ozljede na 8 rukometnih terena, što je svakako najljepše od onoga svega što se dogodilo. Vidjeli ste ovdje u feštu na Kačićevom trgu dodjela nagrada i trofeja, koliko veselja mladih rukometaša i rukometašica iz 10 zemalja. Nadamo se da smo kao organizatori ispunili bar dio njihovih nadanja i očekivanja i naravno sa željom da se svi vrate iduće godine naš jubilarni 20. turnir. Na 18 dosadašnjih turnira sudjelovalo je oko 15.000 sportaša iz 20 svjetskih zemalja, a ovogodišnji je oborio sve rekorde postavljene prijašnjih godina. I za sam kraj vijesti prisjetimo se važnijih tema dana. Središnje izborno povjerenstvo za izbor predsjednika HDZ-a kandidaturu Andreja Plenkovića utvrdilo pravovaljanom. Donosimo ekskluzivan razgovor s ministrima Lovrom Kuščevićem i Darijom Nakićem o ulaganjima u Dalmaciju. U Solinu se u sklopu Solinskog kulturnog ljeta na ljetnoj pozornici u Gradini održao susret dalmatinskih klapa. U županiji upriličeno primanje za sudionike dječjeg festivala Mali Split. I bilo je to sve u vijestima televizije Jadran. Za danas svakako ostanite uz naš program i do sutra. Lijep pozdrav!